Otvaramo sa poligonom. Zašto je poligon Matic opet tema broj 1? Reći ću vam odmah za par sekundi, a onda ćemo nastaviti sa svim drugim vijestima, novostima iz kripto svijeta. Pozima vas, ostanite do kraja. Zašto poligon Matic? Evo vijest koja je objavljena. Ne znam da li znate, da li ste ikad čuli, da li možda konzumirate čipi Chips Doritos. Da li ste čuli za Doritos? E pa vidite, upravo ti Doritosi su odabrali i pohvalili se s tim prije par sati da su odabrali poligon Matic za svoga partnera preko koje VEGA će napraviti cijeli znači jedan novi experience, web 3 experience, metaverse experience za sve svoje konzumente, za sve svoje fanove diljem svijeta. Doritos će odraditi sve to preko poligona, a onda će to plasirati na Decentralandu. Kao što znate od Decentralanda je Mana, međutim poligon je odabran ovdje kao glavni partner i s tim sam htio načeti ovaj video. Mislim da je ovo velika stvar. Doritos... Vjerojatno vaša baka, vaša mama ili vaš djed ne zna uh, za Doritos i tako dalje. Međutim, kladim se da klinci do 17. 18. godine, generacija koja sada ima 10, 11, 12, 13, 14, da ta generacija zna za Doritos i da im je jedan od omiljenih čipseva i ovakve stvari, ovakve interakcije su jako dobre i ovo je velika stvar za budućnost, za sljedećih nekoliko godina, jer svi ti klinci koji se sada pasivno uvode u taj svijet, pogađate, sa 18 godina, sa 19 godina, sa 20 godina će kupovati sve što je virtualno, živjet će virtualni svijet. I to je velika stvar naravno i onda ćemo sad na to vezati još neke vijesti koje sam spremio ovdje za vas pa ćete vidjeti zašto je to super priča za nove generacije. Međutim idemo sad trend malo do Velike Britanije, Bank Nationwide. Oni su odlučili da svojim klijentima više neće dozvoljavati da sa banke šalju novac na Binance. Znači vi imate nalog na binance i želite kupiti neku kriptovalutu, tamo povežete karticu ili napravite transfer, kupite, e oni su rekli mi nećemo to više dozvoljavati i tako dalje. Znate što je, kako je reagirala kripto zajednica i svi ljudi u Velikoj Britaniji koji imaju nalog u toj banci, račun u toj banci? Oni su rekli, ok, zatvaramo račun u vašoj banci, idemo u drugu banku koja će nam to omogućiti. Ne kroje banke više pravila, mi krojimo pravila. Ako neće biti po našem, doviđenja, idemo mi čaj iz banke pa se vi pa se vi znate već što. Idemo dalje na Cardano. Velika vijeza Cardano. Jučer probijena je brojka od 5000 smart kontrakta koji su odrađeni na Cardano. Eko sustav raste da je to nevjerojatno. Idemo natrag malo do Nokije. Zašto Nokia sada? Kad smo mi bili mladi, Nokia je bila najveći brand, znači najbolje mobitela na svijetu su imali. Oni su bili broj jedan. Nokia je diktirala pravila. Bila je Nokia, Sony Ericsson, Siemens, to su bili brendovi, međutim Nokia je bila numero uno. I Nokia je tada donijela jednu odluku koja je, njima, koja je za njih bila pogubna, koja ih je uništila doslovno i od giganta su ih doslovno... Ta odluka ih je dovela do toga da se bore za mrvice i da svi drugi postanu veliki, a oni da zapnu u prošlosti. Ta odluka je bila na tim njihovim sastancima, oni su procijenili da konzument budućnosti nikad neće prijeći na touch screen ekrane, da nema potrebe da razvijaju touch screen ekrane, već da će uvijek biti tipke od 1 do 9, ono tipkanje, ako ste ikad tipkali, ako ste mlađi, ne znam uopće jeste li imali iskustvo tipkanja na takvim obiteljima, oni su procijenili da je Blackberry glupost, da je budućnost koja dolazi glupost, da ovo što razvija Samsung je glupost i tako dalje, da će tipke ostati i opstati i njih je ta odluka uništila. I sada iz Nokije, opet sad iz Nokije nešto govore, kažu da je u sljedeće 3-4 godine, znači da će u drugoj polovici ovoga desetljeća, da će Metaverse tehnologija nadmašiti smartphone. Što to znači? za 3-4 godine da nitko više od nas neće koristiti mobitele nego da ćemo svi imati na očima one uh, naočale i da ćemo biti u metaverzumu. Moguće, možda je Nokia ovdje u pravu i baš zato imam sljedeću vijest, a to je Samsung i Google. Samsung i Google su ušli u veliku suradnju, Samsung je krenuo u razvoj vlastitog metaverse hardvera i Google će biti partner u ovome. Možda mi nismo ni svjesni koliko brzo se neke stvari razvijaju i koliko brzo će nas zateći. Ja sam baš u videu danas koji sam objavio u sučelju za članove spomenuo vezano za umjetnu inteligenciju, kako smo mi svi mislili da je to nešto što dolazi za 10, 20, 30 godina za našu djecu, pa je sad nas zadesila informacija u par tjedana samo koliko je eksplodirala ova priča oko chat GBP-a, oko 100 milijuna korisnika, u probijanje svih mogućih rekorda i tako dalje. Moglo bi nas i sa metaversom ista stvar zadesiti, ista stvar iznenaditi. Idemo dalje, FTX mjenjašnica, blok fee, 3 euro capital, možemo nabrajati do sutra ko je sve propao prošle godine i možemo nabrajati desetke i desetke članaka ovdje na prostoru XU u svim živim medijima kad se gura negativan narativ kripto svijetu, prema kripto temama, prema kriptovalutama, uvijek se spominje pad FTX-a, uvijek se spominje to koliko je ljudi ostalo bez novca, uvijek se spominje to koliko je ljudi ostalo bez svojih kriptovaluta, kako je to nestabilno i tako dalje. I meni je danas pala na pamet jedna priča, ja kažem idem malo to iskopati, idem malo to malo pronjuškati, onako uglao, barem 8-9 primjera, pa da vidimo. Karlovačka banka, 2013. godine zbog pronevjere u Karlovačkoj banci od čak 200 milijuna kuna uhićeni su svi vodeći ljudi. Idemo dalje, Glumina banka, 36.000 klijenata u Hrvatskoj propala. kredo banka u Hrvatskoj 10.000 klijenata. Credo banka je propala, ljudi moji. E, 2013. godine Centar banka ide u stečaj zbog lošeg menadžmenta. Hm. Jadranska banka ide u sanaciju zbog gubitka od 740 miliona. 2018. godine štedna banka Tesla kreće u stečaj. Idemo dalje, 2014. godina, je li vam poznato? Austrija je oprostila hipobanci, banci, ovdje na Balkanu hipo banka koja je bila 890 miliona dolara gubitaka koje je menadžment napravio. I možemo ovako u nedogled. Ja nikad nisam vidio da se u medijima priča da svi živi trebaju zatvoriti račune u bankama, da sve banke treba zatvoriti, da su banke loše, da svi mi trebamo prestati poslovati sa bankama, da treba zabraniti sve živo vezano za banke. I ovako možemo nabrati koliko god želimo. Propo FTX prošle godine, možda će ove godine neka velika menjašnica propasti. I uvijek zato treba ponavljati, ako ste novi u svijetu, vaša najvažnija investicija treba biti kupovina eksternog novčanika, kupovina leđera, kupovina bilo kakvog novčanika da sklonite svoje kriptovalute. Znate li koja je razlika između vas i tržišta ako kripto padne? A ako kripto tržište se sruši. Znate koja je razlika između vas i tržišta? Tržišta se uvijek oporavi, a vi se nećete nikad oporaviti ako vam kriptovalute ostanu zaglavljene u nekoj menjačnici koja je propala. Idemo dalje, jedan jako zanimljiv podatak. Jučer sam ga rekao na, na TikToku e, kripto teme e, jako zanimljiva stvar. Kaže prije 13 godina najobičniji laptop koji se mogao nabaviti na tržištu, mogao vam je majnati u 24 sata čak 50 bitcoina. Idemo mi dalje malo u državu El Salvador, svi znate prije mjesec, dva dana kad je to bilo objavili smo podatak da je njihov predsjednik odlučio da se bacaju na dollar cost average tehniku i da će država El Salvador od tog trenutka kupovati svaki dan jedan bitcoin. Od tog trenutka do danas El Salvador je u profitu čistih 30%, a 136% su u profitu svi oni koji su vidjeli moju kripto istragu u sučelju za članove. Tako da slobodno se učlanite, ima jako puno videa i bit će ih jako puno za vas. A mi sada idemo dalje. Michael Saylor se oglasio na temu Charlie Mungera, svi pljucaju po Charlie Mungeru i tako dalje. Michael Saylor je sada rekao da bi Charlie zavolio Bitcoin samo da mu je dao malo vremena da se educira i da shvati Bitcoin, što je Bitcoin i gdje ide. I možda je ovo dobra poruka novim generacijama koji tek ulaze u kripto svijet. Pustite Bitcoin kao cijenu. Cijena gore, cijena dolje. Probajte proučiti što je Bitcoin i što Bitcoin donosi budućnosti. Idemo dalje. Phantom. Phantom je na koji market capu prestigao po market capu Internet Computer, Decentraland i Quant. Quant je prestigao. Velika stvar i sljedeća meta, sljedeći target koga želi prestići je VET. VeChain, da li ćemo vidjet? Ne znamo. Idemo dalje. Jedan od najvećih investitora u povijesti, Meksikanac Ray Dalio, koji inače kupuje i Bitcoin, koji ulaže u kriptovalute, koji je vlasnik svega živoga tamo, ima i svoju banku, zaustavili su ga tamo, bili regulatori, htio je da odmah implementirati Bitcoin, da mu banka kupi Bitcoin, sve živo, međutim usporili su ga, međutim ide on u tom pravcu, izjavio je da je novac završena priča i da je Bitcoin budućnost.